Sa nama je Alen Ovčina, reprezentativac BiH, Tuzlak iz sportske porodice, odrasli za istočne tribine stadiona Tuša. Alene, kakav je osjećaj biti na svjetskom prvenstvu? Pa evo, kao što vidite, osjećaj znači neverovatan. Mislim, ovo se doživi jednom, znači u životu, mislim prvi put kad se doživi stvarno je ovo neverovatno. Evo vidite ovaj narod, sve što se skupio, što nas je dočekao. Da. Stvarno, neverovatno. Pobjeda u Sarajevu nam je ula optimizam. Izjave selektora Markovića, jednu smirenost i sigurnost pred uzvrat. O čemu ste vi razmišljali? Pa, eto, pobjedili smo u Sarajevu, vidjeli smo da možemo igrati, znači da ih možemo i pobijediti na Islandu. Nadali smo se, znači, najboljem rezultatu, išli smo srcem, znači da igramo za pobjedu. I vidjeli ste sami rezultat, znači mogli smo ih pobijediti, ali eto, potom, potom izvukli smo najbolji rezultat. Ovo je pobjeda bila svakako. Šta možemo na svjetsku? Pa mi ćemo dati sve od sebe. Prvo, evo, imamo ove grupu kvalifikacija za evropsko. Znači, to ćemo polako da riješimo, a zatim idemo na svjetsko i dat ćemo maksimum. Ok, još jedno neizbježna stvar. Sinoć u Tuzli pratila se utakmica BiH Argentina, naravno nakon rukometa. U Zmajevom gnjezdu u Tuzli nekoliko puta, odnosno bezbroj puta, odjekivalo je Alen Ovčina. Imaš li poruku za mnoge generacije svojih prijatelja, znamo da ih imaš puno, imaš poruku za nas, Tuzlak? Pa, ja sam Tuzlak, ja stvarno volim svoj grad, znači sve bi dao za taj grad, za klub, znači prvo za ime Sloboda, za ne znam, ja volim Tuzlu i Tuzla je moj grad. Aleni, sve najbolje u nastavku karijere i sve to na svjetsku. Hvala vam.